Kuna po kunu. To je dobar plan na dulje staze. Zato je važno osvijestiti one najmlađe što je novac i kako ga pravilno trošiti. Možda još ne zarađuju, ali učenici osnovne škole Stenjevec znaju što je novac i koja je njegova glavna funkcija. Pa za mene novac ne znači još sad ništa puno jer se ne bavim puno s time. Ali evo, džeparac da mogu počastiti sebe i prijatelje poslije škole. To je kao neka osnovna potreba u životu jer s njim možemo kupovati razne stvari i omogućiti si svašta. Kako bi si mogli priuštiti svašta, potrebno je biti racionalan. Iva već ima otvorenu štednju i zna da će ušteđeni novac potrošiti na putovanja. Idem u Italiju često, idemo sa školom u Minimundus, u Austriju i planiram u London otići možda. Iako su krediti i kreditne kartice njima daleka budućnost, dio znanja o raspolaganju novcem dolazi od njihovih roditelja. Tata je malo rastrošniji pa mi ne govori puno, a mama kaže da moram štediti za svoju budućnost. Roditelji su ti koji se trenutačno brinu za njihovu životnu ušteđevinu. Oni svojih 50 ili 100 kuna radije potroše na druge stvari. Ili kad idem van s prijateljima, kad mama i tate nema kod kuće, ili ne znam, na nešto što mi se svidi. Jako volim na odjeću trošiti novce i kad idem s prijateljima van ovako na sladoled, čaj ili tako nešto. Pa obično stvari koje mi trebaju, na primjer odjeću i stvari za školu ili opremu za sport. Već sada znaju da su neke stvari skupe, zbog čega svojim roditeljima žele olakšati potrošnju. A prvo bih promislila je li to zapravo vrijedno tih novaca ili ne, pa bi onda se odlučila je li bi skupljala ili ne. Štedljivi ili rastrošni, čak i oni znaju kako bi potrošili 1.000.000 kuna. Svoju sobu, novu sobu bi dao izgraditi. Za sad ništa, možda putovanje u Grčku na Olimp jer volim planinariti. Pa ne znam, vjerojatno bi kupila mobitel, vjerojatno odjeću i takve stvari u principu. Možda bi negdje otputovala isto. Poželjno je da sva djeca budu financijski pismena, budu upućena u proces zarade, ali i racionalne i pravilne potrošnje. Uistinu je nužno podučavati djecu o novcu, u stvari o odgovornom odnosu prema novcu. To najbolje mogu sami roditelji na način da se odgovorno sami odnose prema novcu, znači podučiti djecu da ne moramo kupiti baš sve što nam padne na pamet. Nekad treba promisliti je li nam nešto potrebno ili nije i pokušati živjeti u skladu sa svojim mogućnostima. S obzirom na to da se financijski sustavi stalno mijenjaju i postaju sve složeniji, važno je da djeca kao i njihovi roditelji znaju uštediti koju kunu. Koliko god ušteđevine imali jednog dana, oni znaju da se neke stvari ne mogu kupiti novcem.